Naš gost danas, gospodin Nikola Živković, novinar, prevodilac, autor i autor jedna od mojih omiljenih istorijskih knjiga, a to je dnevnik Hermana Neubauera. On je, za one koji ne znaju, bio, kako kažemo, upravnik Srbije za vreme Drugog svjetskog rata. Gospodine Nikola, hvala vam puno što ste pristali da budete naš gost i dobro nam došli. Gospodine Nenade, hvala da ste me pozvali i dobro vas našao. Evo, kad smo već spomenuli ovu divnu knjigu, vi ste preveli više desetina knjiga, čak bili ste, da tako kažem, u šali naš čovjek među njima, odnosno 30 godina ste bili naš dopisnik iz Berlina i jedan ste od najboljih poznavalaca zapravo upravo tih odnosa nemačko-srpskih, napisali ste knjige i o tome kako nas oni stranci vide, imate jedan divan serijal knjiga, Berlinski zapisi, ali nadam se da ćemo uspjeti da doteknemo u razgovoru sve te teme, ali recimo da krenemo, mene ovo zanima, kažite mi da li bi mogli da postavimo neku paralelu između okupacione vlasti 1941. i ove vlasti sada? Kako da ne? Kao i kod svih paralela, odnosno kada se upoređuju događaji iz prošlosti i sadašnja politička situacija, uvek postoje neverovatne bliskosti, sličnosti, ali naravno i razlike. Prosto u ovom slučaju kad govorimo, to je prošlo, dakle, već više od pola veka i naravno da je situacija drugačija. Sličnosti su naravno u tome što su i u vreme Milana Nedića Srbija je bila okupirana. Okupirana je bila od strane Nemaca i to naravno bez Banata koji je direktno bila uključen u Nemački rajh. Bačka je bila direktno kao teritorij Mađarske i Srem kao nezavisna država Hrvatska, također i Kosovo i Metohija u kojoj su ušle, pripadala je u toj podeli Balkana između Nemačke i Italije, to je pripalo zapravo Nemačka okupaciona zona samo je uzela Trepču rudnik, jer je to njima bilo jako važno za njihovu prosto ekonomiju i vojnu industriju, a Italijani su okupirali i praktično je to bilo pripojeno zapravo Kosovo i Metohija Velikoj Albaniji. Eto, tu je. A sadašnja ova situacija, naravno, je ta što prosto vizualno mi kad sad gledamo ne vidimo kao u doba Nedića razne okupatore, kako sam napomenuo, u Nedićevoj Srbiji, dakle Nemce, u Bačkoj Mađare, u NDH-u Hrvatska, nezavisna država Hrvatska, i naravno na Kosovu su bili italijanski i Metohiju italijanski vojnici, sem, kako sam rekao, izuzetak je taj rudnik Trepča. Danas toga naravno nemamo, ali svi znamo da su i to se vidi po mnogim potezima i čak i vlada to javno saopštava, tako nekim doduše stidljivo, kao vršeni su manevri sa NATO-om, ali ne vojni, nego u slučaju elementarnih nepogoda, mislim da su bila dva veća, a nekoliko manjih. Zatim, naša vojska šalje u okviru NATO trupa, zna se, doduše ne u neke borbene misije, ali ipak to je, ako nije de jure, de facto, zapravo pripadamo alijansi. U ono vreme smo bili Hitlerovoj alijansi, a danas američkoj alijansi pod nazivom NATO. Znači, tu su ogromne sličnosti. Zatim vidimo da pređašnja vlast i sadašnja vlast, tu govorim o Borisu Tadiću i sada o Aleksandru Vučiću i njegovoj vladi, da su oni veoma kooperativni u odnosu na sve zahteve Vašingtona i Brisela. Vašington, naravno, kao glavni kad su u pitanju političke zahtevi, a Brisel kad su u pitanju ekonomski. Ali oni tesno sarađuju, ima među njima kao i naravno i oko nekih ekonomskih pitanja u samoj Evropskoj uniji, pa se to preklapa i kod nas, ali to je zapravo, mi smo neka vrsta kolateralne štete, sukobi tih dviju strana, ali ono što bit ovoga režima je da je veoma kooperativan kao nijedan do sada i da se istovremeno služi vokabularom patriotskim, naročito pred same izbore, i vole da odlaze u Moskvu i da se rukuju sa predsjednikom Rusije kako bi pokazali da su oni zapravo neutralni prijatelji i Rusije i tako dalje, ali to su uglavnom sve spotovi više za predizbornu kampanju. U suštini to je režim Aleksandra Vučića je, da kažemo, u toj meri prozapadni, u ovom slučaju američki, daleko više nego što je Milan Nedić bio pronemački. On je prosto bio, jer je tu bila vojna sila, ona je okupirala prosto svojom silom, vojskom, i to nisu se mogle odupreti velike sile kao što je Francuska i ove mnoge druge evropske zemlje, pa onda naravno nije mogla ni tadašnja kraljevina Jugoslavija, i on je, prosto je to bila Srbija raspračkana na mnoge okupatorske zone, i on je u tom okviru, tim veoma skučenim granicama koje je imao, uradio za Srbiju, ja bih rekao, daleko, daleko više nego sadašnji režim Aleksandra Vučića. U tom, eto, to bi otprilike bio moj najkraći odgovor na vaše pitanje. Kažite mi, kada govorimo o režimu vladavini, zapravo vlasti Milana Nedića, koja je bila objektivno ograničena, jer on je imao samo određene poluge vlasti, pošto je Srbija bila okupirana. Ali ipak sada ste spomenuli vojnike, naše vojnike koji idu recimo danas u NATO misije. Milan Nedić nijednog jedinog vojnika nije dozvolio da ide izvan Srbije, iako su ga molili tri, valjda, da pošalje, da bi se to smatralo kao pomoć na ruski front. Mi smo jedina zemlja Evrope koja nije imala nijednog vojnika. Jeste, to ste upravo, dakle, naravno Srbija je bila okupirana, a saveznici su bili njihovi pravi, to je bila nezavisna država Hrvatska, Mađarska, Rumunija, Bugarska i Slovačka. Znači, to su od ovih istočnih, da kažem, nama bližih zemalja Evrope. Oni su svi poslali određene kontingente. Najveći je bila Rumunija, koja je ogroman kontingent, i počinili su užasne zločine protiv ruskog civilnog stanovništva, Rumuni. Dakle, od tih saveznika jedino su Bugari odbili da pošalju jednog vojnika, i to su obrazložili Nemcima time da su oni od 5 vekova turskog ropstva, da su ih ruska vojska oslobodila, i da oni to prosto bugarsko stanovništvo još uvek, jer to je ipak 1941. a to je bilo 1886-7. To još uvek, dakle, su bili i, čak je bilo i živih ljudi koji se to sećaju, i Bugari kažu da to bugarsko stanovništvo ne bi to moglo da prihvati, i Nemci su to uvažavali, premda su Bugari od Hitlera imali možda, što se tiče proširenja teritorija, najveće koristi, jer im je pripala gotovo čitava današnja Jugoslovenska republika Makedonija, veliki delovi Grčke, naročito Trakija sa lukom, Kavalom, znači Bugarska je imala pristup Egejskom moru. Jugoistočna Srbija. Tako da je, da, i naravno, a od ovih okupiranih Srbija je to zaista odbila. Moram da kažem da su mnoge evropske zemlje koje su bile okupirane, kao što je Holandija, Belgija, Norveška, Francuska, Viši i Francuska, da su oni poslali svoje dobrovoljce, i to znatne kontingente, da ne zaboravim i Španija, što se podrazumeva, Italija je bila, dakle, glavni saveznik, da su poslali te svoje trupe, a koliko znam jedini su odbili Bugari kao saveznici i Srbija kao kao okupirana zemlja. Kažite mi, pošto ste vi, vaše osnovno zanimanje je zapravo istoričar, postoje podaci da je manje ustupaka Nemcima napravio Nedić 41. do 44. nego što je danas uradio recimo Aleksandar Vučić u zadnjih 8 godina ili koliko su na vlasti. Pa jeste, jeste. Dakle, Nedić je ono moro što su mu prosto ti nemački oficiri stavili, da kažemo, pištolj, nanišanili ga i on nije mogao, dakle, tu neke stvari, ali je uradio na ličnu hrabrost nevjerojatno mnogo. Zna se da su bila ta ubistva nemačkih vojnika, da je samo za Srbiju i Rusiju razvilo zakon za jednog ubijenog nemačkog vojnika 100 srpskih civila i za ranjenog 50, da je on odlazio i klečao, ponižavao se kao junak iz srpskih ratova prošlosti, molio, prosio podoficire maltene nemačke da ne vrše ta streljanja, da to su ubačeni provokatori, pre svega Titovi komunisti, da bi izazvali što veća stradanja civilnog stanovništva i na taj način prisilili neke Srbe da se priključe njihovom pokretu, što se dogodilo u drugim krajevima gde nije bilo Nedićeve vlasti. I Nedić je upravo molio vojne vlasti nemačke koje su tu bili, dakle, u Beogradu imali odlučujuću reč i civilne vlasti nemačke da ga naoružaju makar minimalnim njegovu Nedićevu stražu kako bi mogli da se suprotstave bandama, kako su to i u izveštajima stajalo, bandama Titovih komunista koji su, znajući kakve posljedice će to biti za srpski narod, svesno išli na to da ubijajući jednog nemačkog vojnika koji nema apsolutno nikakve vojne, nema nikakve vojne svrhe, koristi od toga, da će to strahovite posljedice imati za srpski narod. Znači, ti zločini partizana i, nažalost, i tu vidimo isto situaciju i do danas, znači i raniji režimi koji su tu vladali i Vučiće koji je na vlasti sada već od 2012, je li tako, nisu ništa uradili da se dođe do pravde istorijske istine. Čak imaju problema mnogi potomci tih ljudi, ne samo od Nedića, nego i njegovih ljudi koji su bili u tom aparatu i koji su zaslužni za spasavanje srpskog civilnog stanovništva, pre svega oni koji su pobegli od hrvatskih zločina iz tadašnje NDH, koje mnogi ne znaju, uključivala i Bosnu i Hercegovinu, i Srem, i naravno današnju Hrvatsku, da su uspeli da ih smeste po Srbiji, da im čak nađu i neki posao i tako dalje. Čak i Slovenci koji su bežali od nemačke okupacije. Čak i Slovenci koji su naročito iz okoline Maribora, da se zna da je jedini grad da je Hitler došao na teritoriji današnje Jugoslavije, odnosno sada već i bivše, to je bio Maribor, i da je odmah kazao hoću da mi ovaj grad, na nemački se to zove Marburg, da mi učinite nemačkim, i posljedica je bila ta da su pre svega slovenačke intelektualce, učitelje, lekare i tako dalje poslali delom u Hrvatsku, delom u Srbiju, i Nedićeva Srbija ih je također primila. I oni su, da kažem, naročito ti Slovenci, mnogi od njih su ipak osjećali neku vrstu zahvalnosti, pa čak i neki po sopstvenu odgovornost, što nije bilo lako, jer je taj režim Josipa Broza bio veoma antisrpski raspoložen. To se tek sada, posle njegove smrti, mnogi su saznali, no oni koji su imali saradnju sa njim, koji su bili deo tog aparata, znali su veoma dobro i još u vreme dok je on bio živ, a to se vidi po mnogim memoarima koji se sada, eto, pojavljaju I mogu da se nađe u knjižarama našim. Prvi slovenački predsjednik je bio u izbjeglištu Milan Kučan, čak kažu da ime dobio po čovjeku koji ga je učio u kući. Jeste, tako, i onaj čuveni fudbaler Holzer i tako dalje, ako se znate. I tako da, bilo ih je tih dostavno, velika većina njih se vratila, jedan deo hteo da pređe na pravoslavlje, no naša Srpska pravoslavna crkva je dala jedan dostojanstven odgovor koji im služi na časti i dan danas mogu se time da ponosi, svaka bi se crkva time ponosila, da neka oni to urade kad dođe mir svojom voljom, ovako to nije običaj Srpske pravoslavne crkve da radi, kao što znamo druge religije bi to jedva dočekali da to urade. Međutim, najviši vrh Srpske pravoslavne crkve odbio je u to vreme da to uradi. Kažite mi, sad kada sve to znamo, da li bi mogli da kažemo da je recimo upravo taj Herman Neubauer bio mnogo bolji srpski vladalac nego danas Aleksandar Vučić? Jeste, pa to se vidi po tome kad je završen Drugi svjetski rat. Od svih mogućih koji su bili na tlu bivše Jugoslavije i koji su dale, mislim, on je bio diplomata na kraju, nije uopšte nosio pušku, nije komandovao ni jednom jedinicom, znači on je bio diplomata, da je režim Josipa Broza tražio njegovo izručenje, a nije tražio koji su se znali da su zločinci i koji su također pošli im za rukom da se nađu u utočište u okupacionoj zoni američkoj ili britanskoj, nego su upravo njega. Znači, to isto govori da je taj čovjek uradio mnogo za srpski narod i on je naročito nastoji da pomogne položaju Milana Nedića, jer je on bio, naravno, prosto tu samo kao figura i pretio je mnogo puta već da će da da ostavku. Nemci su, naravno, bili nemilosrdni okupatori i rekli su, ako vi nećete, mi ćemo da onda produžimo, celokupna teritorija Srbije bit će podeljena na do Morave, s ove strane će biti Hrvatska okupaciona zona, s one s druge Bugari. Tako da je to pretilo užas, to bi značilo da bi se ta klanja i ubijenja koji su Srbi doživjeli u nezavisnoj državi Hrvatskoj bili produženi na čitavu teritoriju ove i Nedićeve Srbije, i on je jednostavno kao svoju žrtvu to video i mnogi najugledniji srpski intelektualci, moralni, koji apsolutno bez ikakve mrlje u svojoj biografiji molili su, klečali da se preuzme te žrtve. Dakle, to nije bila nikakva čast biti predsjednik vlade Srbije pod okupacijom. On je to prihvatio kao žrtvu služenja svome narodu i zato, verujem, jedan od poteza Srpske akademije koji je, pozdravljam, i koji je bio od, naravno, nekih neoliberalnih, zbog toga su bili žestoko napadnuti, da je među 100 najvećih Srba u tu knjigu, da su Srpska akademija stavila i Nedića, ja verujem sa punim pravom, i što se mene tiče, ja bi ga sigurno, ako bi se pravila i među 50 najvećih Srba živi od Svetog Save do danas, da bi Nedić zaslužio da zauzima počasno mesto. Kažite mi, da li su nama Nemci zaista neprijatelji ili je to prosto splet nekih nesitnih geopolitičkih okolnosti gde po nekom podeli tih velikih sila Balkan pripada njima? I sami kad ste spomenuli danas nemačka vojska koja je u KFOR-u zapravo se vratila na okupirane teritorije 1941. i apsolutno to što su držali tada, drže i sada kao KFOR. Da, ja mislim upravo to vaše pitanje je jako dobro, jer se ono često postavlja i ja naobično na to pitanje odgovaram, ne postoji Srbi, Nemci, Rusi, Amerikanci i Englezi, nego postoje, naravno, jedna politika jednih, u ovom slučaju sada velikih sila, a Nemačka je svakako i danas velika sila, premda politički nema taj uticaj koji bi odgovarao njenom ekonomskom uticaju, ali je apsolutno tu jedna stvar, a onda imamo pojedinci koji su u kulturi, u financijama, u ekonomiji, u raznim drugim sferama koji su itekako zaslužni za našu državu i za naš narod. Samo ću spomenuti saradnja na vojnom planu koja je bila pre balkanskih ratova, da su mnogi naši oficiri završili najviše škole koje su se smatrali najboljima u Nemačkoj. Živojin Mišić. Jeste, Živojin Mišić, Bela Marković i tako dalje, koji su završili najviše vojne škole u Nemačkoj i bili posle toga postali i napredovali veoma brzo u službi i došli do najviših činova, dakle do generala srpske vojske. Također, velike zasluge Njemaca ima još u vreme Vuka Karadžića, na primjer, kada je bukvalno su Nemci, njihovi intelektualci za Vuka Karadžića, koji je bio ipak skromnog obrazovanja, koji je mnogo uradio sa jedne strane što se tiče da svet upozna pre svega srpske narodne pesme, i to se nekako poklopilo u Evropi i Nemačkoj sa tim pokretom romantizma, gde su otkrivani tako narodi na Balkanu koji su tek počeli da se bude i oslobađaju od viševekovnog turskog ropstva, tako da su, naravno, tu su najveću prednost imali Grci, koji su zadobili najviše, naravno, zbog svoje istorije i što se Grčka smatrala Platon, Aristotel, Sokrat i tako dalje, kolevka evropske civilizacije, evropske filozofije i tako dalje, ali su onda tu i Srbi, naravno, imali nekako, dakle, to je često, taj istorijski trenutak se treba da poklopi, možda da je Vuk koji godinu ranije i kasnije ne bi imao takav uspeh, ali on je zaista došao do vrhunskih nemačkih intelektualaca. Tako je Jakob Grim bio spreman i napisao predgovor za srpsku gramatiku. Onda primio ga je, kada je malo primao već i svoje nemačke prijatelje, već u podmaklim godinama, Johan Volfgang Gete u Weimaru, i hteo je, bio radoznao da se upozna sa Vukom, i u svojim čuvenim razgovorima koje posle su objavljeni i prevedeni na srpski, on je kazao, na primjer, jednu stvar koja je za nas Srbe veoma važna, da su srpske narodne pesme jedna od najlepših što postoji takva vrsta tvorevina, i da su one ravne sa pesmama iz Starog Zaveta, pesma nad pesmama. Već samo to da je Gete kazao, to je važno. Dakle, to je jedna stvar. Znači, zato nikad ne treba govoriti Nemci su ovakvi, Nemci su onaki. Znači, moramo da, ovo važi za sve narode, ali moramo pre svega za Nemce, jer se tu jako jednostrano vodila politika i često na našu štetu. Znači, Nemci su, istina što se tiče njihove državne politike, tu su bili otprilike kao i drugi velike države Zapada, Englezi, Francuzi. Oni su vodili svoje državne poslove i nas su uvek nekako smatrali da smo neki ruski faktor na Balkanu, i kao takve nisu nas gledali blagonaklono. Ali, kaže, čak i ovde su je bilo pojedinaca nemačkih oficira, kao što je Šturm, koji se posle prešao i u pravoslavlje i prozvao se, dobio ime Jurišić, što znači na nemačkom je bukvalni prevod prezimena Šturm, Juriš. Jurišnik. Tako da je i tu bilo, znači, ti saradnje, i tu, kažem, veoma treba oprezno da se radi. E sad, kad smo kod toga, veoma dobru stvar i studiju je o tome mnogo pisao naš akademik Konstantinović. Znači, Zoran Konstantinović, akademik koji je bio profesor dugo godina u Innsbrucku, on je sakupio vrednog materijala upravo o tome što me vi pitate, da se govori, naravno tu kad govorimo Nemci, mislim i Austrijance, Austrijance govorno nemačko područje, koji su zaista veoma zaslužni i za srpsku kulturu i opšte na mnogim poljima su unapredili srpsku ekonomiju i nauku i, kako kažem, kulturu. A kažete mi, rekli ste da, spomenuli ste Karadžića, Gete i tako dalje. Imamo i u modernoj istoriji 20. veka puno veza. A kakva je situacija danas? Kako nas Nemci danas gledaju? Pa to je opet rezultat, naravno, ove, kako sam napisao, ja sam objavio knjigu Slika Srba u nemačkim medijima od 1990. do 2000. To je objavljeno u Promete iz Novog Sada, izdavač. Mislim da je samo jedno izdanje, da nije, sad se, mislim, jedan izdavač mi je nedavno na sajmu prošle godine prišao i pitao me da li sam spreman da dam dozvolu za drugo izdanje. Znači, tu se jednostavno mediji danas, naravno, imaju potpuno jednu drugu ulogu nego što su bili pre 100 godina, kad je postalo uglavnom štampanom vidu, znači novine ili knjige. To je, znači, bitno uticalo da ogromni deo Nemaca jednostavno dobije pogrešnu, lošu sliku, crnu sliku o nama, ali što to je uvek kad tako mediji rade, to naravno posle toliko godina upornog antisrpske medijske kampanje koja je vladala u svim zapadnim medijima, to kažemo, pa i naravno i u Nemačkoj, i da je Nemačka naravno jedna od glavnih odgovornih za ovaj građanski rat time što je prva priznala secesionističke republike Slovenije i Hrvatsku, znajući veoma dobro šta to znači, da to zapravo bez sveukupnog rešenja pitanja svih nacija u Jugoslaviji, pre svega srpskog pitanja, i znajući šta je srpski narod proživeo u nezavisnoj državi Hrvatskoj i sada ponovo priznaje tu Hrvatsku koja je Tuđmanova Hrvatska, koja je gotovo istim parolama nastupala kao i nezavisna država Hrvatska. I nije čudo da je ovaj puta to vodio ne Ante Pavelić, odnosno sledbenik, da kaže, Ante Starčevića ideologije. Dakle, to je jedna od prvih najstrašnijih genocidnih ideologija, gde je Ante Starčević govorio za Srbe da je to jedan pasi, bukvalno odrod, i da treba ih kao pse pobiti, da je to bio Titov general. I to nam isto govori, znači, da je među hrvatskim komunistima, da oni nisu nikakav problem imali da preuzmu Pavelićevu ideologiju NDH. Dakle, je to kod srpskih komunista do dan danas, koji su još neki živi, gotovo bilo nemoguće. Ne da budu normalno u neoliberalnom smislu reći, kao što je bio Nikezić i zbog toga bio smenjen, nego dakle kao normalno, kao što postoji u zapadnoj Evropi, sasvim je to, niko ni ne govori da je prirodno kad si političar da zastupaš nacionalne interese svoje države i svoga naroda. To je prosto, kada zastupate interese srpskog naroda, vi ste odmah proglašeni nacionalistom. To je prosto nešto nenormalno. Ali to je, kažem, jedna naslaga koja je uporno vodila je s jedne strane Austro-Ugarska, dakle kad je ona vladala ovim prostorima, i drugo, poklapalo se sa ideologijom Kominterne, gde se smatrala da je Kominterna je smatrala da je taj Versavski ugovor diktat imperialističkih sila i da je ona i Kraljevina Jugoslavije rezultat toga i da tu državu treba zbog toga uništiti, i naravno i taj narod kao glavni državotvorni narod Srbi da su i glavni krivci, tako da se poklopila ta ideologija komunista jugoslovenskih na čelu sa Josipom Brozom sa ideologijom Austro-Ugarske, koja je bila također rusofobska, i sa ideologijom Ante Starčevića i njegovog sina, da kažem, idejnog Ante Pavelića. Znači, to je to. Znači, to je jednostavno jedan prelaz koji je potpuno logičan. Zapravo, hoćete da nam kažete da i pored Novaka, koji je planetarno poznat, koji je najbolji brend posle Vlade Divca koju smo imali ovih godina, ne možemo i još uvijek nema nikakvog pomaka u tom nekom medijskom raspoloženju i odnosu prema Srbima. Jeste, nema, zato što nema pomaka u interesima. Znate, interesi velikih sila, oni se ne menjaju sa izborima, ne menjaju se sa nekom konjunkturom, nego oni su strategiji, dakle, zacrtano jednom strategijom, dugoročnim. I najbolji primjer ću vam reći da sam nedavno, kada sam pročitao knjigu memoara nemačkog kancelara Konrada Adenauera, po mišljenju mnogih posleratnih, pored Helmuta Šmita, njihov najveći kancelar, gde on govori u memoarima, pre svega tu naravno o svom glavnom savezniku, to je bio u to vreme u Francuskoj je bio De Gaulle, gde on govori u razgovoru sa De Gaulleom kako, dakle, kao pravi ne političar, nego državnik, koji, dakle, razmišlja ne samo šta će biti sa njim, sa njegovom partijom ili državom kada on izgubi vlast, nego šta će biti kroz 20, 20, 30, 50 godina. Znači, to su ozbiljni državnici i on razmišlja jednog dana kada dođu prilike kako će se Evropa da se ponovo formira, dakle, posle tih Jalte i Potsdama doći će neka druga Evropa i evo, svedoci smo da su imali pravo, a to je bilo negdje oko 1960. 62. 63. Znači, to je bilo preravno, evo sad možemo reći da je to prošlo 60 godina, je li tako? I kažu, recimo, govore o Rusiji, o Kini, o Balkanu, i onda govore dođe na Poljsku. Poljska koja, dakle, kaže, koji su tada u to vreme bio Varšavski pakt i sve to, kaže, ne, Poljska je, kaže Adenauer De Gaullu, ona pripada rimokatoličkom našem zapadnom svetu i ona je apsolutno će biti deo i naše buduće Evrope, deo naše buduće kada ćemo stvarati Evropsku neku uniju, Evropski savez, država. Njoj je svakako mesto u tome. Sa druge strane su jasno kazali da to nije slučaj sa Rusijom. Premda se De Gaulle zalagao za jednu Evropu, što je govorio od Urala do Portugala, je li tako nekako bilo. Međutim, vidimo sada ova Evropska unija zapravo se radi na tom osnovu, premda su dve, da kažemo, ili tri pravoslavne zemlje, u kojoj su pravoslavlje većina, Grčka, Bugarska i Rumunija, primljene u Evropsku uniju i NATO, ali one su primljene pre svega iz dva razloga, Grčka još i ranije, zato što je koja je njihova upotrebna vrednost u odnosu na Rusiju, pošto su Amerikanci imali, što se tiče Rumuna, nije bilo nikakav tu dilema da su Rumuniji rusofopski narod i to je odlučivalo. Dakle, nije odlučivalo o tome da li su oni pravoslavni katolici, nego da li su rusofobi ili su rusofili. Naš su oni već stotinama godina, ne samo Amerikanci, i danas tako gledaju kao rusofilski narod. I zbog toga, bez obzira koja je vlast ovde, mi u očima Zapada nećemo imati nikakav takav, ne samo kao Poljaci ili Česi ili Mađari, nego nećemo nikada imati mašta da se trudili. Možemo da se trudimo, možemo preko privatnih veza mnogo. Nabrojao sam šta je i Vuk Karadžić i ostali. Ali što se tiče njihove dugoročne državne politike prema Srbiji, mislim da se tu teško može nešto da promeni. Mislim da se tu može teško da promeni. Jedini način je taj da glavni naši saveznici na koje se mi oslanjamo, a to je naravno prirodno uvek bila Rusija, da oni ojačaju i da mi ojačamo i ekonomski i tako dalje, i onda će nas naravno i ti koji nam nisu skloni, Nemačka, Francuska, Velika Britanija, da nas uvažavaju. Ali kažem, mi moramo sami iznutra da ojačamo, i to kad ovako razgovaram, ja uvek govorim da moramo pre svega da ojačamo našu kulturnu saradnju. Po meni kultura, Ministarstvo kulture i opšte i obrazovanje su zapravo osnova daleko važnije od svih drugih ministarstva, i od financija i vojni, i svih drugih su za mene važniji ta dva osnove. Jer na tom obrazcu vodi se sva ostala politika. Jer ako mi imamo i danas politiku titoizma, jugoslovenskog titoizma, koji je jasno pokazao da je u 50 godina bio antisrpski, i danas to, onda naravno da srpska politika ni u Borisa Tadića, ni u Aleksandra Vučića, da mi nemamo nikakve izgleda da se bilo šta promeni, jer jednostavno ne vode normalnu politiku kao sve države u Evropi, normalnu nacionalnu politiku koja vodi interesa o srpskim interesima, pre svega kao što sve druge države to rade, nego vode opet suludu jugoslovensku politiku. To se vidjelo i sada kod ovih korona, da su oni otrčali su kad je to bilo u Novom Pazaru, gdje svi znamo da je ogromna većina stanovništva muslimani, a nisu u nekim delovima gdje je isto tako bilo opasno, ali jednostavno izgledao nije važno, jer tamo su većina Srbi, kao što ne znalo se da je u Vranju i tom delu da je bilo veoma loša situacija, čujem i u Šapcu, čujem i u Leskovcu i nekim drugim delovima, ali tamo ni predstavnici, znači i ni Aleksandar Vučić, ni ovi nisu se pojavljivali, ni televizija, ni radio, da kažu slušajte, moramo da pomognemo. Znači to je jasno da vodimo i dalje titoističku, jugoslovensku, antisrpsku politiku. Kad ste spomenuli, samo na digresije vezano za tu koronu, kažu obavešteni da je to zapravo ovo što ste rekli, upravo to što se previše pažnje ili posebna pažnja obraćala u odnosu na Novi Pazar i uopšte tu oblast, da je to jednostavno politička igrarija bila, da to jesu ti ljudi naravno ugroženi, treba im pomoći, ali da prosto je politički izazvan upravo u jednoj tako šarenoj, da bi se podgrejavale neke separatističke izjave kako njima Srbija je maćeha i tako dalje i tako dalje. Kažite mi, ako sam vas dobro razumeo, da bi nas Zapad prihvatio, jednostavno nema nam druge nego da uradimo ono što radi Milo, to je da se odreknemo pravoslavlja, da pređemo ili u katoličanstvo ili neki protestantizam, i onako nas predsjednik priziva, ali tako, u protestantizam, i onda ćemo valjda biti podobni za tu Evropsku uniju ako ona bude postojala u tom. Pa naravno to, ali s druge strane naravno ima i drugi izlaz, a to je da budemo strpljivi kao što smo bili i pola veka, doduše nešto manje, zna se da je Beograd bio manje od 400 godina, sam Beograd. Znači ima i drugi naravno izlaz, da budemo strpljivi i pokažemo kako su naši preci u vreme turske okupacije to izdržali i kako na kraju smo dočekali oslobođenje. Znači, sačekamo bolja vremena da zamrznemo konflikt, vidimo da ima sličnih konflikta, sad govorimo u pitanju Kosova i Metohija, da su Turci okupirali ogroman deo ostrava Kipar, iako su činili svega 17% stanovništva, sada drže 40% i doveli iz Turske, naselili tursko stanovništvo, a isterali grčko stanovništvo, i da tu mi pokazujemo u tim razgovorima, slušajte, Turska je i član NATO-a i sad je kandidat za Evropsku uniju, ona se, barem počeli su pregovori, i vi kažete, i vi ništa tu ne činite, zašto od nas tražite da mi priznajemo okupaciju koja je bila vojna, u ovom slučaju nije Turska okupirala, nego i Turska je učestvovala naravno u toj akciji, ali i kompletne NATO zemlje. Zašto bi mi da se odričemo svog teritorija dobrovoljno, a to ne tražite od Grka i nikad nisu od Grka tražili, čak je, kao što znate, Evropska unija je pristala da ovaj deo 60% teritorija koji kontroliši u Grci, grčka vlada u Nikoziji, premda je Nikozija podeljena, ja sam bio tamo u Nikoziji, jedan manji deo Nikozije pripada, onaj sami centar, pripada turskoj okupacionoj zoni, i ona je primljena u Evropsku uniju, premda nisu tražili da priznaju okupaciju turskog, dakle, ostrava koji su Turci okupirali. Zašto od nas tražite? Ja nisam pročitao u našim novinama da su i Tadić ili Vučić i njegovi pregovarači ikad to spomenuli taj argument. Nego se stalno očekuje da mi to priznamo međusobno priznanje. Znači, čekajte malo, pa jeste toliko logike svaki od tih ima i da će onda kazati, pa stvarno, mi nismo od Grka tražili da priznaju okupaciju jednog dela svog teritorija koji su okupirali Turci, a sad istovremeno to tražimo od nekog drugog. Pa to prosto nije normalno. Jedno da se, znači, prosto je to, kako je lepo u jednom svom eseju i razgovoru kazao profesor Milo Lompar, radi se u tom sluđivanju da se prosto toliko sludi narod da se nešto od nas traži, a istovremeno da se kao konju suze nam ovidici i da ne smemo da razmišljamo o problema koji postoje slični u Evropi i svetu i da ne smemo te argumente mi da upotrebljavamo. Pa to, kažem to, nijedan čovjek koji se ozbiljno bavi politikom ili državnim poslovima jedne zemlje, pa i Srbije, to ne može da ne vidi. Znači, to je prosto to. Ja sam zato da se prosto vode takvi razgovori otvoreni da se kaže. Ja ne znam šta bi mi bilo koji pregovarač u Briselu ili Amerikanac ili nemački ili francuski Macron ili Merkel na to mogla da odgovori. Pa odgovorili bi vam, ja verujem, nešto tipa velike sile ne moraju uvijek da poštuju pravila koje su postavila sama, a zato male države i postoje da bi oni terali pravdu nad njima. Pa jeste, to je bilo i u prošlosti, to je i danas, ali istovremeno male sile onda barem već kad ste nas okupirali, bombardovali, nismo se mogli odbraniti, to je to, ali nemojte da nas naterate da potpisujemo smrtnu presudu. Dobro, vi imate puške, možete nas ubiti, ali imamo to i kod velikih država gdje se to događalo. Evo, ja ću vam samo spomenuti najdrastičniji primjer da je jedna najstarija civilizacija, najstarija nacija, kineska, koja postoji 5000 godina, dakle pisana, to je jedina. Nijedna druga nacija, nijedna druga država ne može da se pohvali da postoji 5000 godina u kontinuitetu. Ta jedna ponosan narod doživio je nešto da je ta kulturna civilizacija Evrope na čelu sa Velikom Britanijom pod vidom slobode trgovine prisila Kineze da moraju da uvoze opijum, što je izazvalo opijumski rat, za neke gledalce koji možda ne znaju. Istoriju samo da kratko kažem, to je bilo 1800, čini mi se 39. do 1842. I taj rat u koji su se posle Englezi uključili i ostale evropske države, što im nikako ne služi na čast i naravno stidljivo nastoje da to zaborave, to svoja nedela, preko 20 miliona žrtva, to je imalo za posledicu, i 120 miliona Kineza su bili postali zavisni od ovoga. Znači, pod vidom slobode i demokratije, koja je i dan danas veoma glasna na zapadu, uz pomoć deep state, duboke države, i onda je to postojalo, ali samo nisu rekli ljudska prava i sloboda govora, sloboda izbora i tako dalje, nego sloboda trgovine. Rešili su da unište jedan narod i da nije taj narod toliko jak. Možda bi ga i uništili, kao što su uništili mnoge narode, Englezi i ostali civilizovani varvari i zapadne Evrope, rimokatolici i protestanti, i Kinezi naravno to sve veoma dobro znaju i danas, i kada se vode pregovore sa Evropskom unijom i Sjedinjenim državama, uvek im je to na pameti, oni to veoma dobro znaju. I to znam iz ličnog iskustva, jer sam bio 2 puta u Kini, boravio duže vremena, i da su mi upravo govorili taj zločin koji je Zapad na čelu sa Velikom Britanijom uradio protiv kineskog naroda, a sada prolivaju krokodilske suze. Videli ste demonstracije u Hong Kongu zbog neke, da kažemo, potpune malenkosti, što nije uopšte sporno da je posle 100 godina apsolutno to deo Kine, s time što su Kinezi iz svojih interesa pristali iz ekonomske da zadrže taj deo, tu vrstu ekonomije, pošto su Kinezi jedan pragmatičan narod i videli su da im ta hongkonška berza i izvoz preko Hong Konga donosi ogromne koristi i da bi bilo velika šteta za Kinu da i to ukinu te povlastice. I sad oni, naročito Englezi i Evropska unija, čitaju Kini, daju lekciju o ljudskim pravima, a pri tome zaboravio što uopšte nije bio toliko za kinesku istoriju 5000 godina, to je to bilo pre nekih 160 godina šta su uradili, da su bukvalno bili na putu da unište jedan ogroman narod sa najstarijom civilizacijom na kugli zemaljskoj. Znači, to je to licemerje i kažem, ti mali narodi, ja sam ozbiljno zabrinut i za moj narod, kakva nam je sudbina, jer taj novi svjetski poredak o kome govori, taj globalizam, on je nemilosodan, on uništava i veće narode koji teško da će moći da se suprostave. Kažem, nama će biti jedina šansa pod okupacijom ovom ili onom, kako kažu soft, mekom ili tvrdom, stvarnom, jedino nam preostaje da se bacimo na kulturu, da jačamo na kulturnom polju, obrazovanje, i da je jedina šansa da onda kad dođu bolja vremena da sačekamo i da onda ponovo možemo da razvijemo svoju punu državnost i punu ekonomiju. Znači, to je jedina šansa ne samo za nas, nego i za mnoge druge evropske narode i kaže, jedna dobra stvar je u tome u odnosu, recimo, kad je pao Berlinski zid, kad su Amerikanci bili u nekom na vrhuncu svog trijumfa, gde su se bukvalno i Rusija bila na kolenima, a Kina još nije bila što je danas, da su se sad situacija u svetu promijenila, a siguran sam da će se promijeniti na našu korist i na korist drugih. Ja ne govorim samo kao sebičan Srbin i srpske interese, nego govorim i mnoge drugi narodi koji su ugroženi, a svi narodi su na neki način, dakle, delo gospodnje i vredni su da postoje. Apsolutno su vredni i religije i narodi. I mislim da bi jednostavno politika mudra bi bila da sačekamo da ne brzopleti, da ne donosimo neke ishitrene odluke koje su nepovratne. Kako je rečeno, kad nekom nešto poklonite, to je onda za uvek izgubljeno. Ali ako niste nešto potpisali, to još uvek nekom je oteo vašu ovu kuću ili stan ili imanje, vi još uvek to možete kad dođu neka bolja vremena ili čak vaša deca da to povrate kad dođe neka pravna država. Spomenuli ste nekoliko puta kulturu i kulturno povezivanje. Kažite mi, kako je moguće povezati se sa Nemačkom kulturno, pa i obrazovanje, kada smo se odrekli ono klasičnog germanskog obrazovanja sistema kakav je bio kod nas, prihvatili smo ovaj novi američki sistem, kultura isto, sve manje veza. Kako napraviti vezu koja je jednostavno? To je nažalost isto to, opet možemo se vezati sa drugim narodima u Evropi, naravno koji imaju istu sudbinu kao i mi, u manjoj i većoj meri, ta takozvanja bolonjska reforma koja je pogodila zapravo sve narode Evrope. Neki su to u potpunosti prihvatili, neki su to sa rezervom ostavili, su ipak neke elitne svoje škole, to znam slučaj sa Nemačkom, ali znam da i u Nemačkoj nije idealna situacija, ali opet nije takva kao kod nas. A ono što je kod nas još strašnije, to je uloga takozvanih privatnih univerziteta, za koji znamo, ajde da sada ne pričamo o pojedinim slučajevima, da maltene se kupuju diplome fakulteta i doktorati, kao što čovjek kad uđe u kiosk i kupi, šta bi tamo može, paklu cigareta ili ne znam što koje papirnate. Znači, to mora da država može da uradi i niko nam to ne sprečava, verujem, ni iz Evropske unije, ni iz NATO-a, da mi na tom polju ojačamo. A sada kada dođu, a sem toga, naša vlada provodi mere Evropske unije, premda mi nismo ni članovi Evropske unije, čak u dalekoj većoj meri, evo samo ću primjer navesti, migrantska politika, gde po tom dogovoru, sad sam zaboravio jedan, postoji Evropske unije, gde su se obavezale zemlje da u određenom kvotu migranata koji uglavnom su dolazili, kao što znamo, tu prvo počeli iz Libije i tako dalje, pa do Sicilije, i onda posle da ih raspodeljuju po ostalim evropskim državama određenu kvotu, i gde su se potpuno prihvatili, čak i preko tog broja uzimali, recimo jedna Nemačka, dočim jedna Mađarska i Poljska, oni su to odbijale da to urade i došli su pod ogroman pritisak ovog establishmenta koji vlada u Evropi, znači vodeći, kada pogledate CNN, BBC, Euronews, dakle koji su apsolutno propagiraju ovu politiku takozvanog ukidanje nacionalnih država, suverenih, i stvaranje neke nadnacionalnih država, da su oni pod velikim pritiskom, ali vidimo da je Orban već je dugo godina predsjednik Mađarske, a i sada upravo održanim izborima u Poljskoj, doduše tesno, ali je pobedio predstavnik one struje koje otprilike zastupa i Orban, Viktor Orban u Mađarskoj. Znači, postoje otpori. Znači, uvek možemo da pružimo otpor i velika nedostatan, da kažem, našeg nekako, ajde da kažem, srpskog mentaliteta, da smo ovako, odlično nas je opisao Ivo Andrić u svojim pripovetkama, da smo brzo se zapalimo za nešto, planemo, ali isto tako brzo splasnemo i onda upadamo u neku letargiju, sedimo pred prodavnicom i pijemo pivo i lamentiramo da ništa ne može da se uradi. Može svako da uradi na svom polju. Evo sad, da bude neskroman, vaš i moj primjer, vi imate jedno zanimanje veoma dobro, koje se uglavnom može dobro da živi. Ja imam također. Dobro, ja sam sad u penziji. I svejedno tu radimo taj posao za koji apsolutno nikakve koristi ni vi, ni ja, koliko znam, nemate ni vi, ni ja neke koristi, nego sedimo tu sat, dva ili koliko ćemo sedimo i pokušavamo nešto. Znači, to može svaki ne mora on da je vrhunski intelektualac, može biti da je lekar, da je advokat, da je vodoinstalater, da je električar. Znači, svako nešto može da uradi i zato ne moramo da pitamo niti NATO, niti Evropsku uniju. Za ovo što mi sad radimo, gospodin Nenad i ja nismo tražili ni dozvolu ni iz Brisela, niti iz Vašingtona. Ali naravno znamo da i tu postoje određena ograničenja i kada vi dođete do jednu određeni broj, kako se to danas kaže, klikova, da onda se bude određene antene, određene službe i postajete već predmet, prvo blagorečeno posmatranja, a onda i dolaze i određene sankcije. Ono što je problem na mreži, je tu digresija, kad ste već to spomenuli, problem je što za neke teme, bez obzira na broj subscribera ili pretplatnika, neke teme su zabranjene, apsolutno, i postoje, znači, teme koje bi trebalo izbjegavati. Sad, pošto mi nismo obavešteni šta se mora se izbjegava, tako da nekako tu moramo... Na sreću da do nas još nije došlo, nismo RTS, nismo Pink, nismo TV. Da, ali znate šta je tu problem? Problem cijele priče, mi smo pričali o pripremi za ovaj razgovor, da jednostavno, i kad smo spomenuli tu kulturu, prosto je, gledam šta ide od emisija, gledam koji je sadržaj zanimljiv. Znači, ljudi vole da gledaju te, kako ste vi rekli, znači realitije i sve što ima tu neku notu skandala, ne znam, doziranja, a malo ko voli da gleda te edukativni sadržaj ili nešto gdje se priča nešto drugačije, da možeš čuti nešto drugo, da prosto... Pa to je, da kažem ovako, to je prospjeno, ja sam nedavno, sad vas pročitam knjigu velikog ruskog autora Aleksandra Zinovjeva. Znači, on je, to je čudo, znači, heroj u Drugom svjetskom ratu, pirot bio i tako dalje, postoje disident, morao je da ode na zapad, iako voli svoju Rusiju, i tek posle, kad je došla perestrojka, mogao da se vrati, i on govori o jednom fenomenu posle Drugog svjetskog rata. Znači, on dolazi heroj sa svojim drugarima, vraća se u Rusiju, u Moskvu, pobednici. I odjednom šta vidi 45. 6. 7. živi se gore nego što se živjelo vreme rata, jer on kao pilot vojnik im bili su na neki način, to su znalo, 10 letova maksimalno ti je život. Znači, to su, bukvalno su izvali smrtnici, kao kamikaze u Japanu. I onda su i naravno imali malo u tih vojnih rezervi i hrane i svega, malo su i bolje ih hranili, pre svega vodke dobili. Znači, to su bili letovi, zaista kamikaze. Dođe rat, završi se rat, odjednom ulazi on u civilni život, glad, beda, neimaština i pobune dolaze, priča. I poslovni ponovo masovna hapšenja i pa čak i streljenja u vreme Staljina. Znači, to niko ne zna. Znači, čovjek je to iznutra opisuje. I kaže jedan fenomen, upravo što ste rekli, pijanstvo. Dakle, nije opijum, jer to je bilo vjerojatno mnogo skuplje i sve, ali kaže, vodke je bilo. I on, vrhunski intelektualac, bio upisao fakultet, sve pred sam rat, pa je počeo da nastavi. Kaže, apsolutno na fakultetu 80% studenta, da ne govorimo o ostalim radnicima, pijanstvo. I on otvoreno opisuje sebe. Koliko se, ako kaže, to je rezultat beznađa. Znači, vi, šta su ostajalo tom narodu? Evo, i to je slično i nama. Sad ovdje nije toliko pijanstvo, koliko vidim, premda jeste, nego više droga, jer je droga postala zastupna, čak mislim da i državna. Pojedini, ne mogu reći sad da sam vrh, ali pojedini to se vidi, jer su mnogi uhapšeni. Pojedini državni organi sa policijom rade to. Jovanika je primjer. I to beznađe kad čovjek vidi u kome ludilu živi, da s jedne strane gledate televiziju i da kaže da li tvoj RTS i Pink govore o Švedskoj ili možda Norveškoj, tu nismo sigurni između te dve zemlje, sve je uređeno, sve je sjajno i onda dolazite, zagasite televizor za neku banalnu stvar, treba nam žena ne može, kuk joj boli već neizdrživo i ona je već 5 godina čeka za operaciju, a ako da mito, onda će možda čekat pola godine. Znači, to je ta realnost između te televizije i šta preostaje tim ljudima? Pijanstvo, alkohol nije kod nas skup, droga, čujem, oni koji se time bave, čujem da je postala isto jako jeftina jer je dostupna i znači, to je neka, i naravno reality show da se malo zaboraviš na trenutak i te prostaklu da gledaš. Ljudi ga prosto žive. Prosto žive taj trenutak, evo, prostaklu ove napumpane usne tamo i sve to gleda, pa on pogleda svoju ženu, pa ipak moja žena ipak nije tako strašno, ne izgleda kako ovo, pa onda eto, to mu je neka vrsta sedativa da je, eto, može da proživi ovaj Borisa Tadića, odnosno sada Aleksandra Vučića, režim, pa eto, kaže. Dakle, to je, pošto ljudi, velika većina, nažalost, nisu spremni da ulože nešto više, sem kad je svojih sebičnih interesa i porodice, ovako se kaže, mali jedan doprinos kao gospodin Nenad i ja, da sad sednemo i da pokušamo da razgovaramo. Možda nije to sve tačno što mi govorimo, ali razgovaramo slobodno, kao slobodni ljudi. To je ono što je sad bila parola. Mi hoćemo da smo slobodni ljudi i da razgovaramo. Možda ovo što ja govorim nije sve sasvim tačno, ali to nije razlog da mi ne dozvoliš da kažem, kao što i moj sagovornik, kogod bi, možda se ja ne slažem s njim, ali ću sve da uradim da i on može da kaže slobodno svoje mišljenje, a onda sa argumentima da to govorimo. Ali jednostavno u ovoj postojećoj situaciji vi vidite da naši vrhunski intelektualci da ne mogu da dođu do RTS-a, do Pinka, do tih, a neki ljudi koji imaju nikako zvanje, nikako, neprestano se vrte na televiziji, žene sa napumpanim usnama, neki ljudi koji apsolutno nemaju nikakvu za sebe biografiju, ništa nisu stvorili. Oni su glavni sagovornici o svim pitanjima. Ekonomija, politika, zdravstvo. Znači, ljudi koji jednostavno nemaju iza sebe nikakvog dela. Ništa nisu u životu postigli. I oni su traženi na RTS-u i na Pinku i na ostalim televizijama koje imaju nacionalnu frekvenciju. sa nekoliko izuzetaka, odmah to kažem, naravno da postoji izuzeci. Spomenuli ste nekoliko puta odnos privatni, državni fakulteti i tako. Ja ne bi se složio, moram samo da vam postavim pitanje, kažete privatni su, ne znam, štancuju diplome, ali mi znamo da se 90. godina pa i 80. kad nije bilo privatnih, isto su se kupovali diplome sa jedne strane, a sa druge strane moram da vam postavim pitanje, sve i da toga nije bilo, ko predaje na tim privatnim fakultetima? Pa zar to nisu ti isti profesori koji predaju? Dobro, ima i što kaže tezgu, ima i tezgu dodatno gdje im je bolje plaćeno. I onda je to licemerno reći da ne znam. Potpuno se slažem, ali kad je državni fakultet, naravno, ovaj kakav jeste, i danas se to radi, ja sam to čuo direktno, ima i na medicini, i na pravnom fakultetu, da mnogi studenti medicine koji su završili apsolutno nisu zaslužili te diplome, ali uz pomoć određenih profesora koji tamo predaju u određenim su vezama, prijateljskim, rodbinskim i tako dalje, ta deca su završila, a da uopšte nemaju zapravo nikako znanje iz medicine, pa i ostali fakulteti. Znači, trebalo bi tu uvesti jedno, naravno, jednu ozbiljniju kontrolu, ali na privatnim fakultetima prosto ta kontrola ne može da postoji u toj meri kao što je na državnim, samo zbog toga. Ali ja znam da te diplome i na državnim fakultetima nisu toliko vredne u mnogo čemu. Nisu vredne uopšte. Vi ste bili u Nemačkoj dugo vremena. Vi znate da samo par nekih struka može da radi bez notifikacije. Ali vidite, govori ste u Nemačkoj. Naravno da nigde nije savršeno. Ni u Nemačkoj nije savršeno. Ja ću vam samo spomenuti primjer jednog ministra, koji je bio ministar u vladi Nemačke i tu u Merkelovoj, gde se pronašli su da je to plagijat što je on uradio, i to plagijat koji se dosta su raspravljali da li je zaista, ali su ipak na kraju sa većinom glasova, to veće na kojem je on u univerzitetu to polagao, došli do zaključka da je plagijat. I on je dao ostavku i poništen mu je doktorat. Kod nas imamo slučajeva, ne samo da su mnogi doktori ili fakultetske obrazovanje koji uopšte apsolutno nisu zaslužili, nego su oni dalje ministar. A dokazano je da je fakultet doneo odluku da je to plagijat. Znači, to je ta razlika. Nemci su, i tamo se događaju te stvari. Ne, nije sve savršeno, ni u Nemačkoj, ni u Švajcarskoj. Ali onda postoji to prosto ljudi zbog da bi zaštitili ugled univerziteta, da bi, jer postalo je besmisleno sada idete ulicom i kaže neko ja sam doktor, pa to je smiješno posla, nemoj da mi to uopšte govoriš. Odmah te pita gde si kupio tu diplomu. Da li možda u Leposaviću ili u ne znam, negdje na Holandskim planinama ili u Vladimircima ili gdje postoji te ispostave, mislim, prosto je to, ili u Valjevu, ili u Čačku, ili u Subotici, prosto to su, postalo je jednostavno, sve je postalo besmisleno. Znači, mladi ljudi, zato se i ne čudim što ljudi mladi neće da studiraju, šta ću da studiram kad mogu da kupim diplomu? Evo, ovaj moj kolega bio na privatnom fakultetu, završio neki privatni fakultet, zašto bi ja sad morao onaj težak ispit iz matematike koji mnogi padaju po 5 puta i ne mogu da polože? Ima i to odgovora. Gledajte, evo ja, Bogu hvala, imam jednog studenta u kući i baš ta pitanja postavlja, pa zašto ovo vidi kako on je rekao, slušaj, ti ne učiš zbog ocene i ne učiš zbog drugog. Ti materiju učiš zbog sebe, da bi ti to znao, da sutra niko ne može tebi da dođe i da kaže da te vidi kako ne znaš ovo, da te preslišava, da te preskače i tako dalje. Problem je zašto mi šaljemo decu na fakultete, zašto mi završamo fakultete, da li je to da bežimo, jer kod nas je najčešće idi uči da ne bi radio, a ne idi uči da bi saznao nešto, da bi se podigao na neki nivo, da bi poterao zemlju u porodicu. Evo vidite sad, to je ono što se, baš sam imao nekoliko iskustva, i to ne samo u Nemačkoj, nego recimo i u Sloveniji. Čovjek završi poljoprivredni fakultet u Ljubljani, vrati se na selo i s onim znanjem koje je imao, ne samo da obrađuje zemlju svojih roditelja, deke i bake, nego sa znanjem koje je imao, i sad zahvaljujući tehnici koju on sad ima, koju nisu imali njegovi roditelj ili deka i baka još dokupi zemlju i obrađuje i on kaže, meni je ovdje Ježovin život potpuno kao da sam u Ljubljani ili Mariboru, to su dva najveća grada, imam tu u kući internet, imam sve, dolaze mi prijatelji, a istovremeno obrađujem zemlju, drago mi je da je nisam prodao u bescenje nekome koji će sutra, pošto je pola Srbije prazno tamo, da kažemo južnije od Kragujevca pa i pre, da će doći naseliti jednog dana emigranti, jer jednostavno su sela, to neprestano gledamo po televiziji, prazna. 40.000 Srba godišnje više umire nego što se rađa i o tim pitanjima uopšte nema na nacionalnim frekvencijama. Gostidljivo, tu i tamo. A neprestano se ponavlja o pravima LGBT, kako se to zove, pravima te populacije, a onima koji znače budućnost države, porodica, zaštita porodice, da se poboljša demografska slika Srbije. Znači, ti koji nam garantuju opstanak ove države, to je potpuno u drugom, ne u drugom, trećem, četvrtom planu. A prava o tome seksualno obrazovanje, da je normalno da se mešoviti brakovi, da više to nije prirodno samo, nego da može istopolni brakovi. Znači, to se stavlja u prvi plan. Naravno, to radi duboka država, ali ta duboka država, poznato je, je finansirana iz budžeta države Srbije. Znači, te takozvane nevladine organizacije koji su agenti, bukvalno agenti uticaja, stranog, pre svega zapadnog i američkog, i to su mnogi prepisali iz američkog zakona, da je on zabranio nevladine organizacije ako nisu finansirane iz Sjedinjenih država, odnosno ako nisu prijavljene da su u Sjedinjenim američkim državama. I po tom zakonu se jednostavno ne može, čak i neka iz prijateljskih zemalja, iz Velike Britanije ili Francuske, da osnuje bilo šta, jer odmah dobije, kaže, može, ali da si agent stranog uticaja u Sjedinjenim američkim državama. A ova naša država, kao što znamo, na budžetu, znači ove jadne, bedne države, su te organizacije koje rade protiv bitnih iskonskih interesa srpskog naroda i srpske države. Spomenuli ste LGBT populaciju. Ponekad je, kada gledamo snimke iz Berlina, tog takozvanog Prajda, onako interesantno gledati nekada naciju koja je marširala svim većim gradovima Evrope i osvajala Evropu i svet, kako danas džuskaju. Često se priča o bujanju desnice u Nemačkoj, što je objektivno budalaština. A vi nam recite, da li će se obnoviti nacizam u Nemačkoj i zašto neće? Pa prvo, neće, zato je, vi ste dali dobru sliku, taj Pride i te čuvene parade na St. Patrick's Day. Sveti Patrik su izabrali kao dan gde se vrše parade. Znači, ne, šanse mislim da su gotovo nikakve. Može da dođe da se Nemačka ponovo stvori kao država, normalno što je država Francuska ili Italija ili Velika Engleska, Škotska, Norveška, Holandija, znači normalna evropska država, jer Nemačka danas naravno nije u tom smislu normalna zato što je vezana određenim ugovorima, ona i dalje je okupirana od strane pre svega američke vojske na kojoj su stacionirane američke trupe, još od vremena posle završetka Drugog svjetskog rata. Ja sam napisao jedan tekst koji je objavljen, na prilično velik tekst, na čitavoj prvoj i drugoj strani književnih novina, gde sam, zove se Prevaspitavanje. Umercijung, re-education, zapravo re-education je prava reč jer su to vršili anglosaksonci nad nemačkim narodom od 1945. I tu se vidjelo, oni su odmah shvatili da je najvažnija stvar obrazovanje i kultura. I odmah 1945. godine oni su stvorili plan od prve razda osnovne škole pa do fakulteta, šta Nemci treba da uče, a šta ne treba da uče. Znači, treba da uče da su krivi za Drugi svjetski rat, da je počinjen genocid užasan u Auschwitzu, pri tome nisu mnogo govorili o genocidu nad ostalim narodima. Dakle, slovenski narodima, tu su uglavnom potpuno zaboravili da je najviše stradao ruski narod, 27 miliona stanovništva je poginulo, toga 20 miliona Rusa, da je drugi po veličini narod zapravo su Srbi procentualno jednako kao i Jevreji i da se Srbi uopšte ne spominje kao oni koji su pretrpeli genocid. Istina u ovom smislu, za razliku od Nemaca koji su pobili toliko Rusa i toliko Jevreja, Srbe su u najvećem broju pobili u nezavisnoj državi Hrvatskoj, a drugi po broju koji su ih ubijali to je Titovi partizani. Znači, žrtve Drugog svjetskog rata od 1941. pa do 1946. godine su pre svega država NDH i Titovi partizani, a onda na trećem mjestu dolaze, ako sam dobro obavešten, Nemci, pa onda Bugari, Albanci na Kosovu i Metohiju i mislim da su Mađari po broju najmanje ubili. Doduše, oni su, njihov teritorij je bio samo Bačka. Dobro, ali su se potrudili da zajedno broju. Da, ali i tu su bili zločina. Uglavnom, procentalno i po broju najveći su stradali poslije Rusa, Srbi i Jevreji, ali vidite, samo se spominju u svim zapadnim, a tako znači i udžbenicima nemačkim, samo Jevreji, dokle ruske žrtve se gotovo potpuno prećutkuju i srpske. I to je rezultat da nam se i danas to, i ne bi nam nikad se usudili da nam spominju Srebrenicu kao genocid, da su u njihovim udžbenicima ušli zločini, masovni zločini Srba od 1941. do 1946. godine. A pošto to nije urađeno nad Srbima. Znači, a pošto to nije urađeno, onda je to postupno se sulo da je, naravno to se sad zna da je Srebrenica nikakav genocid nije bio, bio je zločin, ali ne genocid, ali zločini u ovom građanskom ratu bili su na svim stranama. Možda srpski zločin je bio i najmanji u odnosu na što su počinili Hrvati i muslimani, ali oni su izdvojili nas jer smo jedini pružili otpor tom hegemonu koji je tada vladao svetom, to je Amerika, i za kaznu. Znači, ovo nije nikakav presuda, znači Haški sud i tako dalje je sve stvoren kao kaznena mera protiv onog naroda koji je neposlušan, za neposlušnost gospodaru sveta. Mi smo kažnjeni, a ne stvarno što se tamo dogodilo u Srebrenici. Prethodno u Srebrenici pobijeno je otprilike mnogo više Srba nego što je prilikom zauzimanja Srebrenice pobijeno. I niko o tome ne prećutkuju. A svi predstavnici Zapada dolaze na ono groblje koje je falsifikat, zna se da su dovodili sahranjeni tamo koji uopšte nema i veze sa tim zločinima. Znači, to je jedna jednostavno, pobednik piše istoriju i napisali su tu istoriju koja jednostavno nije tačna. I sad dolazimo baš, iako me niste pitali, do ključnog problema da bi mi Srbi znali gdje smo sada i kuda krećemo. Mi moramo da vidimo kakva nam je istorija. Pre svega ova nedavna istorija, građanski rat u Jugoslaviji, sada od 91. 95. i naravno ovaj rat 41. 45. Znači, ako ne počnemo sa revizijom istorije, sa novom interpretacijom istorije, mi ne možemo da se pomaknemo od ovog mjesta. Mi još uvek smo zarobljenici, taoci titoističke jugoslovenske antisrpske ideologije. Dan danas u udžbenicima, pogledajte udžbenike vaše dece od prvog razreda do posljednjeg razreda osnovne škole i vidjet ćete koliko sam u pravu. Znači, mi moramo da radimo. Ja ću vam samo, ako ovo je malo, pošto je važno pitanje, samo ću vam da vam kažem nekoliko primjera tu gdje govori se jasno ovo da to nije prazna priča, nego je tako. Imate primjer 27. novembar 1944. U politici je objavljen spisak 105 vodećih srpskih intelektualaca streljano bez suda. Kada pogledate taj spisak, vidit ćete da je tu akademski slikar Brezda Popović, Branko, sad sam zaboravio, mnogi drugi, tu je Božović, ja mislim da je u tom spisku isto, veliki Grigorije Božović, veliki srpski pisac. Znači 105 vrhunskih intelektualaca. To nigde na teritoriju prema ostalim narodima nije učinjeno. Oni su ubijeni samo zato što su Srbi. Jer su predstavnici svoga naroda. Znači, Brozov režim je potpuno radio po istom sistemu kao i njegov zemljak Ante Pavelić, obezglaviti srpski narod. Jedino što Brozov režim nije uradio da je ubijao žene i dece, nego je kazao nije nam to ni potrebno, nego ja ću obezglaviti srpski narod i uzeo je taktiku Turaka, Osmanlija. Znači, mi ćemo od njih napraviti janičare. I srpski janičari, kao Titovi komunisti, oni su bili spremni za to, kao što su naši janičari, i zato se i u narodu i kaže Poturica je gori od Turčina. Znači, ti srpski janičari su zaista to i uradili. Izvršili su strašne zločine u ime stvaranja nove velike Hrvatske i u ime toga da ne dođe Hrvatska, da se ne izvrši denacifikacije i da ne dobije pečat kao i Nemačka, da je izvršila najstrašniji genocid u Drugom svjetskom ratu, procentualno možda i veći nego Nemačka nad ostalim narodima. I sada imamo situaciju, evo vidite, biskup Antun Akšamović, biskup Đakovački. Imate Štedimlija, imate Mate Ujević i imate Alojzije Stepinac, o kome se najviše govori. Znači, sva četvorica njih su po tom, po kako su sudili ovih 105, i ne samo njih, ali kažem ti 105 zato što je to izvršeno u takozvanom tek oslobođenom Beogradu, užasan zločin protiv srpskog naroda, jer su pobili elitu srpsku i nastavili se da ubijaju domaćine i tako dalje. Znači, o tome, nažalost, ja koliko sam to sad znao, ništa nije urađeno da se uradi. Vidim da je Cvetković radio, počeo popis stanovništva, ali on je to počeo i popis stanovništva koliko je Nemaca ubijeno i tako dalje. Međutim, to jeste dobro da se radi popis, to nije pravo. I vidim da Muzej za genocid pravi popis, ali to je sasvim nedovoljno. Čak i manje važno. Zašto? Zato što je u biti kvaliteta ubijanja. Znači, vi kada pravite taj popis, nigde se ne govori da su oni ubijani samo zato što su Srbi, i to vodeći ljudi u jednom narodu, nego pravite popis. I sad kaže, evo imamo mi popis u Hrvatskoj, imamo u Sloveniji, imamo tamo u Kočevje šta je bilo. Međutim, se ne govori se da je u Kočevju najviše Srba stradalo, pobijeno četnika i ljotićevaca, najviše četnika, i da je spomenuo sam ta 4 imena iz Hrvatske, kao primjer, a mogo bih još 44. ali da je ne zamaram. Znači, idemo Akšamović, biskup Đakovački. Pozdravio osnivanje, jer svi govori samo Stepinac, nije samo on. On je pozdravio osnivanje nezavisne države Hrvatske, bio je Starčević naš. Završio Drugi svjetski rat, on je kao bio malo pod prismotrom novih vlasti i tako dalje. Međutim, on kad je umro, predsjednik Hrvatske, koji je imao, Tito mu je dao svu vlast, Bakarić mu je poslao venac na sahranu. Alojzije Stepinac, o kome se najviše govori kao jedini, nije on jedini, koji je pozdravio kao Božje delo nezavisna država Hrvatska i tako dalje, koji je jasno potezima govori da su nemački izvori šta je radio i da je bio podržavao. On je odmah posle rata na tribini stajao pored Bakarića u Zagrebu, tek u oslobođenom Zagrebu, i on je tek osuđen posle, ali to ne zbog stradanja Srba, nego zato što nije pristao uz ovu novu vlast koja je također bila šovinistička Hrvatska, antisrpska, Titova, Bakarićova, i bilo mu je suđenje. I onda imate Štedimlija, na primjer, Savić Marković Štedimlija, koji je zajedno sa ovim drugima, koji je živeo u Zagrebu u vrijeme NDH, sarađivao sa njima, pisao u hrvatskim novinama. Bio je doduše osuđen i kod nas i osledio je 10 godina i tako dalje. A onda ga je Krleža primio u Jugoslovenski leksikografski zavod i bio njegov saradnik. Imate Mate Ujević, koji je bio direktor enciklopedije Hrvatske u vrijeme Ante Pavelića. Izašla su prva 5 svezaka, koji je počeo 1941. da izlazi, prvih 5 svezaka izašlo, Hrvatske enciklopedije. Njega Krleža uzima, Tito postavlja Krležu za direktora Jugoslovenske enciklopedije, a Mate Ujević, koji je bio direktor Hrvatske enciklopedije, postaje njegov zamjenik. Dakle, na ova 4 primjera vam govorim kako se postupalo sa srpskim intelektualcima, sa ovih 105 streljanih, ja sam pogledao listu, nijedan od ovih 105 streljanih ne može se protiv njih podnesti takve optužbe kao protiv ovih 4 što sam nabrojao. Pa ipak oni su ili gotovo prošli sa blagim kaznama i umrli u miru i čak su dobili i priznanja da jedan predsjednik Hrvatske Bakarić, recimo, rekao sam ovome, Stepinac je u kućnom pritvoru umro, ovaj također nikoga nije dirao, biskup je bio, Bakarić mu saučešće predaje, onda rekao sam Štedimlija također, bio je saradnik. Znači tu vidimo, i to je jako važno, zašto to malo duže govorim, zato što nijedan historičar nije vodio tu paralelu. Ako ne radimo to, kako je ova vlast titoistička radila prema hrvatskim intelektualcima, koji su bili daleko više imali po tim kriterijima kako su suđivali srpske intelektualce, pa su bili prošli bez suda ili sa blagim sudskim kaznama, a kako su Srbi, evo sad govori se u posljednje vreme Jovanikiju. Jovaniki je na osnovu nemačkih izvora, on i neki Srbi iz Crne Gore, šta su oni radili? Oni su proglašeni za saradnici okupatora. A šta je u biti, šta kažu nemački izvori? Oni su dolazili kod nemačke i italijanske vojne komande i molili ih kao jedina vojna snaga koja može da spreči užasne zločine Hrvata nad Srbima, pred svega u Hercegovini, ali i u ostalim delovima, i da kaže, a pošto oni su to, Italijani su onda to pristali da rade i imali su velikih problema sa samim svojim saveznicima Nemcima. Evo, tu ću spomenuti generala Roatu. I neprestano su se hrvatski, dakle, vrh hrvatske diplomatija, njihovoj vojni, diplomatska predstavništva, neprestano su se bunili da zaustave mešanje italijanske vojske u njihovu stvar, što oni rade. Znači, to takozvana saradnja Jovanikija je značila borba koju je molio i klečao pred italijanskim vojnicima da dođu svojom vojskom da urazume, da zaustave hrvatske vojnike da ubijaju srpsko nevino civilno stanovništvo bez ikakve zaštite. I on je, ne samo da mu nije bilo suđeno, nego je bez suda streljan. I oni dan danas, i to govori prirodu ovoga režima, koji sam, vidim da su napali, ne znam koga su to napali, ali njihovi najviši predstavnici u njihovom listu, uglavnom Pobjeda ili kako se zove, znači potpuno sa titoističkih Pavelićevih pozicija napadaju Jovanikija i brane zločin koji ne može da se odbrani. Znači, zločin je učinjen nad nevinim čovekom, ni prvo bi ni bio sud. A naši sudovi, da kažem sad u Srbiji, njihovi rodbina, ovo što je deca, unuci, oni ne mogu da dobiju još uvijek mnogi rehabilitaciju za svoje najmilije očeve, dedove i tako dalje, za jedan sud koji je bio pred svega bez suđenja su ubijani, a i ti sudovi koji su bili, zna se da nisu bili to pravna država, da je to bio jedna vrsta Pavelićevog suda samo sa petokrokom na glavi. Znamo kako je bio Milo Šminić, kako je proteklo suđenje Draži Mihajloviću i mnogim drugima za koje i ne znamo da su ubijeni, i nažalost sad dolazimo do našu situaciju i našu krivicu, ja se osjećam kriv dok god sam živi, da masovna streljanja i užasi koji su Brozovi komunisti i Brozova vlast uradila nad nevinim srpskim stanovništvom danas gotovo su neobeleženi. Znači u režimu Aleksandra Vučića i pre toga Borisa Tadića niko nije počeo da se s time bavi. Nije, moram reći... Ani Vojislava Koštunice, da budemo pošteni. Dakle, niko. Govorili su da je počela demokratija. Niko od njih nije počeo da se s time bavi. A to je ključno da bi znali, da bi mogli da se saberemo gde smo sada, da dođe do nacionalnog pomirenja i da dođe što su počeli u Francuskoj isto jako kasno, ali počelo je i u Španiji i u Italiji. Znači da mi kažemo čekajte malo, ogroman broj stanovništva u Srbiji nije bio za komuniste, komunizam je nasilno doveden, da su Titovom Jugoslavijom vladali hrvatski i slovenački komunisti i Srbi su imali apsolutno podređenu ulogu i bili su inferiorni u svakom pogledu, od obrazovanja. Kad pogledate tip komunista Hrvatske koji je Tito dao vlast u Srbiji, vidjet ćete da su oni, sem nekoliko izuzetaka, bili daleko ispod svake, bili inferiorni u obrazovanju i u intelektualnom smislu u odnosu na hrvatske i slovenačke komuniste. Ja bih voleo da napravimo jednu emisiju samo o tome, jer je interesantno pitanje, sve stoji što ste rekli, ali ostaje i to da su Titovu revoluciju većinski dobrovoljno izveli Srbi, da su tu državu fanatično branili Srbi i da i danas među najviše Jugoslovena ćete naći upravo među Srbima i upravo na prostorima gdje su najviše stradali. Ali upravo to, samo da vam na to odgovorim, pa to ima svora, nisu to krivi Srbi. Pa to je bilo, znači, sistematski rađeno od 45. godine u školama, od osnovne škole. Ja sam krenuo u prvi razred 57. Kada smo ulazili u prvi razred za domovinu s Titom napred. Znači, to je počelo ta indoktrinacija titoizma od najmanjih nogu, a bilo je zabranjeno da se govori o srpskim žrtvama koji su Titovci uradili. I naravno da ljudi, velika većina njih, što vi kažete, tačno je to, ali to ne rade zato što su Titovci, nego jednostavno ne znaju, nije im omogućeno da saznaju istinu. Ali ovo danas kad je, to niko ne brani, ni Srpskoj akademiji, ni fakultetima, ni našom obrazovanju sada. Nema ni Ante Pavelića ovde, nema ovde niti Josipa Broza, neko to po inerciji i dalje su na vlasti titoisti. Jer to je, evo nas vam primjer, jedan od najvećih zločinaca u istoriji srpskog naroda od 1000 godina jeste Josip Broz, po meni, koliko sam ja proučio našu srpsku istoriju. On ima zaslužan ovde spomenik, a hiljade, neki kažu preko 150.000 nevini Srba nemaju ni najskromniji znak gde su sahranjeni i gde su ubijeni. Bezimeno u ogromne grobnice i sahranjeni. Znači to je to, znači potpuno je skrivana je dugo istina i danas se skriva. I to je rezultat toga što vi potpuno kažete istinu i to se svi slažemo, da jugoslovenstvo i taj to, da je i dan danas to. Ali kad bi mi počeli to sistematski kao što je titoizam počeo od osnovne škole, od prvog razreda, od obdaništa, pa do fakulteta, da počinjemo da vide pravu istinu šta se događalo od 1941. do danas ovde, onda bi, verujem, mnogo se toga promenilo. Ali te promene što se tiče u svesti ljudi, one su jako, ne mogu da se dese preko noći. Jedan od razloga je naravno što je titoizam kupio, to je isto veoma lukovo, on je dao vlast najneobrazovanijim, najprimitivnijima često ljudima. To znam po selima. To nekako zvuči poznato. Jeste. Dao im je vlast i onda naravno podelio im je stanove, koji sada njihovi deca i unuci imaju, znamo kako su, gde u kojoj Tito vili živeo, gde je sahranjen, ko je pravi vlasnik i tako dalje. Znači, jednostavno su razvlatili one koji su generacijama skupljali, njima koji su jednostavno nikad nisu najsiromašniji, najbedniji, koji su najnesposobniji, dao im je vlast. I taj sloj koji je posle toliko godina dosta znatno, neki kažu sociolozi, sad ja ne znam, neki 20% stanovništva u Srbiji da podržava titoizam. Bez obzira šta vi u školi sad učili, oni će da ga podržavaju jer jednostavno imali su direktne materijalne koristi od toga. Tako da ja nemam nikakve iluzije da taj proces prevaspitavanja i da čovjek dođe do prave istine o tome, on ne može da se desi preko noći. To je jedan, treba uporan sistematski rad koji počinje, kažem, od osnovne škole pa do fakulteta. Upravo ste, ali samo jedna sitnica, a to je zarad istine, Tito je samo nastavio ono što je regent Aleksandar u odnosu na Srbe radio, ubijao ih, ponižavao, terao ih u Jugoslaviju, kljucao im u glavu da nisu Srbi nego Jugosloveni. Tako da moramo biti realni po tom pitanju i ono što ste rekli kao rezultat toga što je regent i njegova hoštabarska ekipa radila, imamo to da samo ovde su recimo deca ubijala roditelje da bi se dokazali u toj klasnoj borbi. To nemate ni u Sloveniji, u Hrvatskoj pogotovo. Ne, to su ti unikati neki gde su samo taj eksperiment se vršio nad srpski narod u Srbiji i Crnoj Gori. Znači, to je taj strah iz Hercegovine, znači, to su to. Jer zato to jugoslovenstvo, ne Titovo, nego generalno jugoslovenstvo i dan danas živi samo. Apsolutno je tu, ne trebamo zanemariti ogromnu ulogu koju je režim, vlast Aleksandra Karađorđevića, znači još pre samoga ujedinjenja, znači još negde, kad to je počelo, taj crv, već je počeo on negde od početka 20. veka, znači pre balkanskih ratova, znači još je postojala kraj... Jugoslovenstvo? Da, u Srbiji. Ono počinje 30. godina 19. veka, na polovinom ali kažem ono... Srbi odbacuju, da bi ga zahvaljujući tim takozvanim prosvetiteljima ponovo... Jeste, to vidimo upravo gde se kod naših, dakle, i gde se smatraju kao naši najveći i profesori univerziteta, kritičari i tako dalje, gde su odbacili srpstvo, jugoslovenstvo, forsirali, kažem, od tih iz druge polovine 19. veka, jedan od retkih koji je video tu opasnost je Novaković, naš i profesor univerziteta i državnik i tako dalje, ali gotovo kompletno naš univerzitet, naš, evo, od univerziteta i tako dalje, to srpstvo se zapravo održalo među narodom i u oficirima. I ono je bilo proganjano. Vidimo da su mnogi oficiri koji su zauzeli srpski stav, što vi kažete u vreme Obrenovića, kad je stvorena Jugoslavija, protestovali zbog toga što su mnogi austrougarski vojnici koji su čak učinili i zločine nad srpskim civilnim stanovništvom dobili čak čini više, a srpski oficiri koji su prošli i Albaniju i Solunski front nisu mogli da napreduju. Znači, to je, apsolutno ste u pravu, da se vrati na vaše pitanje, velika odgovornost je Aleksandra Karađorđevića, koja je po meni lično, kako ga je opisao, barem mislim da je to najbolja neka biografija njegova dela, i Dragoljub Živojinović o Karađorđevićima je pisao, jedna deblja knjiga, njegova studija, gde ja mislim da su i prosto je bio i skromnog intelektualnih mogućnosti, veoma sujetan, a to je čest slučaj kod takvih ljudi, i veoma sujetan, i njemu je jednostavno laskalo, na primjer, da jedan Hrvat Meštrović dolazi kod njega i da pravi spomenik koji je i dan danas, eto, tu postoji, da su uništili ovaj grad, to je sve u njegovo vreme, stari srpski grad, navali i tu je napravio to opet tu neku vrstu faraonske grobnice koja nema veze sa srpskom istorijom, I moram da kažem, veliki ruski arhitekta Beli Krasnov, koji je kapelu, on je čak i tu hteo da zove Meštrovića. Znači, Tito što je uradio, on samo nastavlja ono što je Aleksandar Karađorđević, što se toga tiče, dakle, konkretno kapela Njegoševa, on je već i tu dao predlog i jedva su tu, ja mislim, Gavrilo Dožić, jedva je tu, pošlo mu je za rukom da nagovori Aleksandar Karađorđević da to ne uradi. Znači, i tu možda Krasnov ne bi dobio taj zadatak, već bi dao i to da uradi Meštrović, veliki hrvatski nacionalista, kao što se zna, i koji je u jednom razgovoru kad je došao na Brione 56. kod Tita rekao, pošto su se oni poznavali i pre rata, Tito je bio, dakle, u odnosu na Meštrovića nula, mislim, ništa nije postigao, ali Meštrović je već tada bio veoma poznat čovjek u svetu kao umjetnik, dakle, to je govorim između 35. i 40. godine, da je Titu veoma imponovalo da dolazi jedan svjetski priznati umjetnik, kao što je Meštrović na Brione kod njega, i tako dva Hrvata u kafu pričaju i Tito njemu kaže, nema ništa da se brineš, to je dao izjavu u Le Monde posle, slobodno umiri hrvatsku emigraciju, ja sam Srbe toliko sredio da se 100 godina neće moći da oporave od ovoga što sam ih ja. Znači, taj zlikovac koji se hvali javno, doduše naravno onda su je demantovali, ali u Le Monde to je objavljeno, ja sam siguran da je to tačno jer sve što se vidi njegovi potezi od 45. do danas, ja bih samo rekao da nas on nije uništio za 100 godina, nego možda se nećemo i duže moći oporaviti. Toliki je zločin Josipa Broza prema srpskom narodu da verujem da ni malo ne preteruje. Kada ste malo prespomenuli odnos Vladimira Bakarića i Alojzija Stepinca, zaboravili ste da kažete da su oni bili drugari još iz ratnog vremena. I vi ste preveli jednu interesantnu knjigu, pa recite nam nešto vezano za veze. Pa evo da vam kažem, ba mnogo toga se zaboravi, jer bi morali, da bi mogli da barem deo spomenemo, da što manje zaboravimo, barem 10 časova da provedemo, znači da nekoliko emisija, da će Bog, možda ćemo i da napravimo. Ali naravno, to jeste, ja sam preveo knjigu Memoari Gleza von Horstenaua, nemačkog generala koji je od aprila 1941. pa do kraja 1944. bio nemački general, opomenući, dakle imao je punu vlast u Zagrebu, da govori on da je lično potpisao dozvole u martovskim pregovorima Titovih pregovarača Velebit, Koča Popović i Milovan Đilas. I u tim martovskim pregovorima oni su nudili Nemcima daleko više nego i Joanikije, i što optužuju Nedića, i sve druge srpske pregovarače, i i u Bosni pojedini srpski vojvode daleko su više nudili Nemcima nego što su to nudili Srbi, da li kao Nedić, kao predsjednik okupacione te vlade, ili pojedine vojvode četničke na terenu u Bosni i Hercegovini, Liki ili u Sandžaku. I to je jako bitno za nas, zato što se i ta istina skrivala, jer na osnovu tog argumenta ovi su postreljali ogroman broj Srba patriota, jer na osnovu toj presude morali su da postreljaju sami sebe, zato što su oni bili daleko kooperativni prema Nemcima od srpskih četnika i od Srba u Nedićevoj Srbiji. Da li su bili kooperativniji od našeg sadašnjeg gospodina predsjednika Vučića kada se radi o izdaji, ili su bili isti, manje, više? To su naravno druge istorijske prilike, sigurno da se tu može, ali su odgovornost Vučića, ja bih tu rekao, mnogo veća, zato što su njihov suženi manevar bio, ja bih rekao, mnogo manji. Jer posto su tu bile vojne sile, najveća sila, dakle tu je bila nemačka sila NDH, koja je bila ozbiljna država. I još jednom tu spominjem, što je jako važno, da naša historiografija, među ostalim što sam malo pre spomenuo, treba da reši i problem pojmova. Znači, pojmovi, da se kaže, kad oni neprestano govore Ustaše su pobili, takozvana NDH, ne, nisu, to nije nikakva takozvana, to je ozbiljna bila država koja je imala čitav državni aparat, od policije, vojske, diplomatije, diplomatska predstavništva, ambasade, priznata od 8 država, ne znam za tačno. Znači, a Ustaše su bili samo jedan njihov deo. I ceo taj državni aparat, ne samo Ustaše, bio je usmeren na to, na uništavanje Srba. A to kako je došlo do toga da se samo govori o Ustašama, da su ubijali, to je veoma podla, perfidna trik hrvatskih komunista i hrvatskih intelektualaca kako bi sprali i kako bi zapravo odgovornost koju oni ima, nezavisna država Hrvatska, svalili na samo jednu malu grupu, kako je Vladimir Bakarić govorio, pa to nema veze to sa Hrvatima ni Hrvatskom državom, to su bila 2 kamiona Ustaša. Znači, to je bukvalno, Vladimir Bakarić govori kao i Ustaše u ovom što je pogledu potpuno isto, nastoji da opravda zločine koji su urađeni u ime Hrvatske države i hrvatskog naroda, i mislim da je to jedan od ključnih pitanja, da mi, pre svega naši istoričari, počnu da se ozbiljno bave sa pojmovima, da sve dovedu u pitanje. Ne samo interpretaciju istorije, nego šta su to Ustaše, šta su to Hrvatska NDH država, da prestanemo takvim smešnim, neozbiljnim, infantilnim pričama o takozvanoj nezavisnoj državi. Nikakva nezavisna, takozvana ozbiljna, postojala je Hrvatska država sa čitavim državnim aparatom, kao što je i danas postoji nezavisna država Hrvatska. S time što je danas ona priznata sa daleko većim brojem država, i onda je bila priznata od Pavelića i Mussolinija, danas je priznata od čitavog zapadnog sveta i od svih država gotovo sveta. To je jedina razlika, ali i onda je bila ozbiljna država, a ovaj naš, pitate me, režim, on je, rekao bih, utoliko ima veću odgovornost jer je u povoljnoj istorijskim okolnostima, naročito danas kada Amerika, hegemon, nije bio svemoćan kao što je bio Hitler 1941. ili Amerika 90. godina, i davati takve ustupke, naravno, povlači za sobom da će nesumnjivo ova njegova vladavina, ako se srpski narod opstane u istoriji, nadam se naravno da hoće, da će biti osuđen kao jedan od najvećih izdajica sopstvenog naroda.